Onaj koji izrađuje dobiva 10 centi za pravljenje ljetnih hlača i kako bi završio 6 pari, mora raditi gotovo 18 sati. 15 osoba radi kapute, svaki čini svoj dio. Kombinezoni, 60 centi, 10 parova. To su samo neki primjeri i bilo koja žena koja poznaje bilo što o šivanju ili pravljenju odjeće zna za količinu rada koji je uključen. Ali u svemu postoji odmazda. I ponekada nedužni ili nepromišljeni mora trpiti isto tako kao i krivi. Ta je odjeća izrađena pod najgorim uvjetima čistoće. Napravljena je u prostorijama koje nisu prikladne za ljude i koje su pune klica bolesti. U Chicagu tijekom ove godine posjetitelj je vidio u jednom od tih dućana kako 4 ljudi izrađuje kapute od kojih su svi imali šarlah, a na drugom je mjestu dijete leželo mrtvo od iste bolesti, dok se rad nastavljao oko njega i zaraza se neizbježno širila. Kraj citata. Ajme da zlato može biti tako drago i tijelo i krv toliko jeftini. Brojevi očajno siromašnih brzo rastu. I kao što je bilo pokazano, konkurencija potiskuje cijelu rasu nizbrdo, izuzev nekolicine sretnika koji su osigurali strojeve ili nekretninu. I njihovo bogatstvo i moć odgovarajuće rastu, sve dok ne bude izgledalo kao da će se uskoro morati tražiti milijardera ako se sadašnji uvjeti nastave. Da se takvo stanje stvari treba nastaviti zauvijek, to nije moguće. Čak bi i prirodni zakon uzroka i posljedica na koncu donio odmazdu. Niti možemo očekivati da bi Božja pravda, koja je uredila taj zakon, dopustila te uvjete zauvijek. Bog je kroz Krista otkupio i razotkrio stvar naše nedostojne čovječnosti i vrijeme za njegovo izbavljenje iz sebičnosti i od sveopće vlasti zloga sada je blizu. Poslanica Rimljanima, 8. poglavlje, 19. do 23. redak. Sljedeće je iz jednih zapadnih novina od prije nekoliko godina jasno predstavilo situaciju u to vrijeme, a koja je danas još gora. Rečeno je, citiramo: nezaposleni u ovoj zemlji danas broje 2 milijuna. Oni koji ovise o njima vjerojatno broje 4 puta više. Možda ste to čuli prije. Želio bih da razmišljate o tome sve dok ne shvatite što to znači. To znači da pod najboljom vladom na svijetu, sa najboljim bankarskim sustavom kojeg je svijet ikada vidio, i sa svim na vrhuncu, i sa neusporedivom proizvodnjom hrane i svakim drugim komforom i luksuzom koji postoje, 1/7 naše populacije smanjena je na apsolutni prosjački štap kao jedinu alternativu gladi. Ljudi gladuju na očigled skladišta i silosa ispunjenih sa žitom koje ne može biti prodano za dovoljno zaplatiti troškove podizanja. Ljudi dršću i gotovo su nagi u sjeni spremnica, punih gotovo do puknuća s odjećom svake vrste. Ljudi su na hladnom i bez vatre, sa stotinama milijuna tona ugljena lako dostupnog u tisućama rudnika. I postolari koji su besposleni radi bi išli raditi i praviti cipele za ljude koji rade u rudniku u zamjenu za gorivo. Stoga bi potonji bili radosni da rade u rudnicima kako bi dobili cipele. Slično tome, napola odjeven farmer u Kansasu koji nije u stanju prodati svoju pšenicu da plate za račune žetve i vršidbe, rado bi se zamijenio s ljudima u istočnim tvornicama koji vrte i tkaju tkaninu koja im je potrebna. Ono što muči zemlju danas nije nedostatak prirodnih resursa. To nije nesposobnost ili nespremnost od strane 2 milijuna nezaposlenih ljudi da rade i proizvedu poželjne i korisne stvari. Stvar je jednostavno u tome da su instrumenti proizvodnje i sredstva razmjene nagomilani u rukama nekolicine. Mi počinjemo shvaćati koliko je to nezdravo stanje stvari. I mi ćemo ga još potpunije razumjeti kako to
Nagomilavanje postaje sve ozbiljnije. Ljudi su besposleni, hladno im je i gladuju zato što ne mogu razmijeniti proizvode svog rada. S obzirom na takve rezultate kao što su ti, nije li naša nahvaljena današnja civilizacija prilično blizu mrtvog neuspjeha? Nezaposleni u ovoj zemlji formirani u redove po 4, jedan pored drugog i oko 1 metar odvojeni, napravili bi liniju od oko 10 km dugu. Oni koji ovise o njima za opstanak u istom bi redu dosegnuli oko 3862 km. Ova vojska, tako formirana, protezala bi se od Atlantika do Pacifika, od Sandy Hooka pa do Zlatnih vrata. Ako svijest rase nije sposobna osmisliti bolji industrijski sistem od tog, mi možemo jednako priznati da je čovječanstvo najveći neuspjeh svemira. Da, to je upravo ono kamo nas božanska providnost vodi. Ljudi moraju naučiti svoju vlastitu nemoć i pravog gospodara, baš kao što svaka posuda s mirisnim uljem mora biti razbijena prije nego je od vrijednosti. Ovo je naglašeno od nas. Nastavljamo s citatom. Najnečuvenija i okrutnija stvar svih doba. Sadašnje je nastojanje održati industrijsku vojsku da se bori u bitkama naših plutokratskih kraljeva bez pravljenja ikakvih priprema za njenim zbrinjavanjem tijekom razdoblja u kojima njene službe nisu potrebne. Kraj citat. Ovo gore napisano je tijekom razdoblja najozbiljnije depresije istovjetne carinskim trikovima i na svu sreću to nije normalno stanje. Međutim, ne zna se kada bi se moglo ponoviti. Ipak, Harrisburg Patriot iste godine dao je sljedeće brojke ispod naslova bez broj nezaposlenih, citiramo. Postoji 10.000 radnika bez posla u Bostonu, u Worcesteru je 7.000 nezaposlenih, u New Havenu 7.000, u Providenceu 9.600, u gradu New Yorku 100.000, Utica je mali grad, ali nezaposleni broje 16.000, u Petersonu, New Jersey, jedna polovica su u stanju mirovanja, u Filadelfiji 15.000, u Baltimoru 10.000, u Willingu 3.000, u Cincinnatiju 6.000, u Clevelandu 8.000, u Columbusu 4.000, u Indianapolisu 5.000, u Terre Haute 2.500, u Chicagu 200.000, u Detroitu 25.000, u Milwaukeeu 20.000, u Minneapolisu 6.000, u St. Louisu 80.000, u San Josefu 2.000, u Omahi 2.000, u Beauty Cityu Montreal 5.000, u San Francisku 15.000. Kraj citat. Mi dajemo donji izvadak iz The Coming Nation s naslovom Problem kojeg morate riješiti. To pokazuje kako veoma jasno neki ljudi vide sadašnju situaciju. Svi ti upozoravajući glasovi ponavljaju ozbiljan savjet nadahnutog proroka. Budite sada mudri o kraljevi, odnosno svi koji su u bilo kojoj mjeri na položaju autoriteta i moći. Poučite se, vi suci zemaljski. On kaže, citiramo. Vi ćete priznati da novi strojevi brzo zamjenjuju radnike. Tvrdnja da pravljenje i održavanje tih novih strojeva zapošljava broj tako izbačen neće se održati. Jer kada bi to bilo istina, tada ne bi bilo dobitka u korištenju strojeva. Činjenica se toliko istaknuto ističe da su tisuće ljudi sada zbesposlene, zato što strojevi obavljaju posao kojeg su oni prije radili. Da to bilo koji čovjek mora priznati, ako razmisli o tome na trenutak. Ti ljudi bez posla ne kupuju onoliko robe kao kad su bili zaposleni i to smanjuje potražnju za robom i tako sprečava mnogo više radnika da budu zaposleni, povećava broj bez posla i zaustavlja više kupovine. Što ćete učiniti sa tim nezaposlenima? To što su cijene dobara u cjelini pojeftinile ne daje tim ljudima zaposlenje. Nema zanimanja koje je otvoreno za njih, jer su sva zanimanja
prenatrpana s ljudima iz istog razloga. Ne možete ih ubiti osim ako su u štrajku i oni nemaju kamo otići. Sa svom vas ozbiljnošću pitam, što ćete učiniti s njima? Vješte su poljoprivrednici u stečaju, stoga što bi ti ljudi imali za pokazat, čak i ako bi imali zemlju. Ti se ljudi umnožavaju kao lišće u šumi. Njihov se broj procjenjuje na milijune. Nema izgleda za mnoge od njih da dobiju zaposlenje ili ako dobiju, to će biti samo da zauzmu mjesta drugih koji su sada zaposleni, a koji će tada biti dodani onima bez posla. Možda misliš da te nije briga što će biti s njima, ali dragi moji gospodine, to jeste tvoja briga i ti ćeš to shvatiti prije mnogih doba. To nije tema koju se može odbaciti tako da se okrenete i odbijete slušati. Francuski je narod to naučio jednom davno, ali oni su to naučili drugačije, premda je sadašnji naraštaj zaboravio pouku. Sadašnji naraštaj u Sjedinjenim Državama mora riješiti to pitanje i riješit će ga na neki način. Moglo bi to biti u miru i ljubavi i pravdi, ili bi moglo biti tako da čovjek jašući na konju gazi po pravima svih, kao što sada bezbrižno gledate kako se gaze prava nekih. Ponavljamo, vi ćete odgovoriti na ova pitanja unutar samo nekoliko godina. Francuzi su bili upozoreni, ali oni nisu mogli slušati zbog vedrine kraljevskog gnjileža. Hoćete li poslušati? Ili će sadašnjem tijeku stvari biti dopušteno da ide nesmetano sve dok 5 ili 6 milijuna ne bude bučno vikalo za kruhom ili željeznim oksidom? Nevolja kada dođe, u Sjedinjenim će Državama biti pojačana stostruko zbog društvenih uvjeta koji ovdje prevladavaju više od stoljeća. Ljubav prema slobodi postala je jakom, dojenom na mržnji kraljeva, tirana i nasilnika. Ni na jednu se vojsku ili mornaricu iz masa ne može osloniti da će pucati u svoje vlastite očeve i braću na klimanje glavom ili zapovijed neimenovanih ili imenovanih kraljeva. Svađajući što mora rezultirati iz previše produžene dokolice milijuna, čiji će uvjeti uskoro zacementirati vezu zajedništva, ne mislite li da nemate neko zanimanje za uvjete koje to prouzročuje? Ne bi li bilo bolje pronaći i primijeniti lijek da se zaposlite ljude, čak i u javnim radionicama, nego imati finale? Mi vidimo što kapitalisti rade. Mi ih vidimo da pripremaju bojno streljivo kako bi vladali masama oružanom silom, ali oni su bezumni. Oni su mudri jedino u svojim vlastitim mislima. Oni usvajaju taktiku kraljeva i naskoro će biti kao pljeva pred vjetrom. Sve su sudbine protiv njihovih taktika. Kraljevi sa većim vojskama s kojima se može vojevati za kapitalizam ovdje tresu se pred stalnim rastom uzvišene civilizacije među ljudima, požurene s tjeskobom te brzo rastuće vojske nezaposlenih. Pravda nikoga ne ozlijeđuje, iako može isključiti prednosti razbojnika. Idemo, kao građani, riješiti i izravnati problem u skladu sa zakonom, ne kao partizani, nego kao građani koji više misle da na zemlju nego na stranku. I više na pravdu nego na kraljevo zlato. Kraj citata. Ovo su snažne riječi od nekoga tko se očito osjeća snažnim, a mnogo je takvih. Niko ne može poreći da ne postoji barem nešto istine u optužbama.